Na ovo mjesto Prijedorčani svakodnevno dolaze, kako bi pobjegli od gradske vreve. Kako bi bilo još ljepše za uživanje, mladi iz novoosnovane organizacije Čuvari Sane su pokrenuli akciju uređenja. Pa ćemo vidjeti dok ćemo raditi, što nas više bude, prije ćemo završiti posao, ali opet kažem, cilj, možda danas ne stignemo sve, pa se akcija nastavi da li sutra, da li neki drugi dan. Bitno je da je ovo jedan, kako za sad imamo, fin početak naše male organizacije, pa ćemo vidjeti da li će biti još veća. Na terenu smo zatekli članice ženskog fudbalskog kluba Prijedor. Cijela postava došla je da pomogne. Želimo da damo svoj doprinos u uređenju obale rijeke Sane da ovaj prostor bude što ljepši. Želja ovih mladih ljudi je da gradska obala Sane zablista, te da ožive sadržaje na ovoj rijeci kao što je to bilo nekada.